Bitka na Krbavskom polju vođena je 9. septembra 1493. godine između hrvatskih snaga i osmanske vojske na području Krbavskog polja kod Udbine u istočnom delu Like. Bitka je predstavljala težak poraz za hrvatsko plemstvo. Hrvatske snage predvodio je Emerik Derenčin, hrvatski ban, a Osmanlije Hadum Jakub Paša, bosanski Sandžak beg. Bitka je završena pobedom Osmanlija, a u poraženoj hrvatskoj feudalnoj vojsci deo je ubijen u samoj bitci, deo zarobljen, deo se utopio u reci Krbavi, a tek manji broj se uspeo spasiti. Hrvatsku vojsku činilo je oko 3000 konjanika i oko 9000 slabo naoružanih pešaka. Osmanlija je moglo biti oko 6000, ali su osmanske jedinice, iako malobrojnije, bile nadmoćnije u konjici i sastavljene od iskusnih ratnika. Saznavši da ga na Krbavskom polju očekuje brojna hrvatska vojska, Jakub Paša predložio je da uz sporazum mirno napusti Hrvatsku. Uveren u snagu i brojnost svoje vojske, ban je Derenčin zatražio da se puste svi zarobljeni hrišćani pred svoj plen. Do dogovora nije došlo, te su obe vojske počele da se pripremaju za okršaj. Krbavska bitka je početak i glavni uzrok raspada celog bivšeg Hrvatskog kraljevstva. U toj bitci propale su mnoge hrvatske plemićke porodice. Poginulo je i 70 sveštenika i redovnika i još oko 10.000 hrvatskih vojnika. To je bio veliki gubitak sposobnih muškaraca za odbranu, a među njima onog najvažnijeg hrvatskog plemstva koje je bilo glavni nosilac i predvodnik u odbrani zemlje. Hrvatski poraz u kojem je izginuo cvet plemstva hrvatskog od 1558. godine Hrvatski sabor zove i Krvavo polje. Uspešni privrednik iz Zagreba, Mladen Kušeković, područje Like video je kao pogodno tle za svoj biznis, pa je pre više od decenije u Udbini otvorio farmu junadi. Mladen je bio naš domaćin, a kao dobar domaćin ispričao nam je i nešto više o istoriji ovog mesta, koje je ostalo upamćeno po Krbavskoj bici, bici koja je za Hrvate važna koliko i kosovski boj za Srbe. Poštovani gledaoci, ekipa Balkan televizije nalazi se u Udbini u Lici u Republici Hrvatskoj i trenutno se nalazimo na jednom prelepom vidikovcu gde se zapravo pruža prelep pogled na svu ovu divnu ovde prirodu. Međutim, ovo područje ovde bogato je i istorijom i nešto više o tome čućemo od našeg današnjeg sagovornika. On je Mladen Kušeković. Hvala vam što govorite za Balkan televiziju. Evo, nalazimo se ovde na vidikovcu Krbavsko polje. Da čujemo nešto više o ovome. Da, vidikovac bi bio vidikovac da nismo sada sredinom 12. mjeseca, pa evo snježna mećava, što i nije neobično za 12. mjesec. Ali ovo što smo malo razgovarali, današnja tema je poljoprivreda, ali ja bi to stavio malo u širi kontekst. Znači, poljoprivreda je samo jedan dio koji je bitan za ovo područje, ali isto tako da bi shvatili danas neke stvari koje nam se dešavaju, bitno je poznavati neke činjenice iz povijesti. Rekao sam baš za razliku od vas u Srbiji, vi za povijest kažete istorija, mi imamo termin i povijest i historija. Razlika u tome što mi pod pojmom historija podrazumijevamo neke datume koji su se događali u povijesti, a povijest je neki širi kontekst. Zato, evo, ja sam tu spomenuo, pa je to vama malo interesantno. Nalazimo se u mjestu Udbina koje je poznato, mada ne širom krugu ljudi, nažalost, po činjenici da se ovdje u 15. stoljeću dogodila jedna bitka, Krbavska bitka, znači između tadašnjeg Osmanlijskog carstva Turaka i tadašnje Hrvatske države. Posljedica te bitke je da je u toj bitci život izgubilo 10.000 hrvatskih vojnika i plemstva. I ono što je interesantno, s obzirom treba uzeti u obzir da u to vrijeme u Hrvatskoj možda živjelo 500.000 stanovnika, ne 4 kao danas. Znači, to plemstvo, kao da si danas zamislite da izgine cijeli politički vrh, cijeli vrh ekonomski jedne države i kao što piše ovdje u ovom zaključku, Hrvatska se do dana današnjeg nije oporavila od toga, odnosno posljedice se vuku cijelo vrijeme kroz povijest. Da kažemo,
poginulo je 1000 Turaka i 10.000 Hrvata. Zapravo to je jedna interesantna činjenica koja govori o tome koliko su Hrvati bili spremni na to, a koliko Turci. Hrvati su tada bili, ja ću reći, bahati, odnosno podcijenili su Turke. Ja ću samo otprilike, znači ne znam to, ali sve ovdje piše. Nekoliko godina prije tog događaja je turska vojska išla na osvajanje Beča. I prolazili su prema Beču, tu nedaleko od Udbine, 30 km prema Korenici, postoji jedan usjek Vrpile se zove, i tu su Hrvati dočekali Turke i velike gubitke su imali Turci u tom trenutku. Nakon neuspjelog pokušaja osvajanja Beča, Turci su se nakon nekoliko godina vraćali te 1493. da ne pogriješim, i poslali su izaslanstvo, znači Hrvati su bili ovdje otprilike na ovom području gdje mi stojimo, znači poglede na kompletnu, kontrolirate cijelu dolinu. I Turci su se pojavili s one strane od Korenice i poslali su izaslanstvo na pregovore sa Hrvatima da ih puste da mirno prođu na povratku prema kud su se već vraćali. Međutim, ovi su rekli, ne, mi smo ti koji jesmo, i rekli su nema šanse. Ovi su se vratili natrag i Hrvati su ovdje gledali šta se dešava, međutim Turci su se pregrupirali i krenuli su sa bočne strane iza ovih planina koje se sad nažalost ne vide, i u biti su inscenirali su napad sa početka polja sa svojom malobrojnom konjanicom. I tu su Hrvati vidjeli, to ćemo mi riješiti, spustili se dolje, međutim ovi su došli sa bočne strane, odsjekli i pobili su, kao što sam rekao, 10.000 Hrvata izginulo, i to je bilo, rekao bi podcjenjivanje neprijatelja. Kažemo da je istorija učiteljica života. Šta je ono što možemo da naučimo i kakvu paralelu da povučemo sa današnjim nekim periodom, i koliko se uopšte u ovom kraju vodi računa o očuvanju te neke istorijsko-kulturne baštine? Pa ne vodi se baš previše, ali da smo malo pametniji mogli bi puno toga naučiti iz povijesti. Ono što je danas činjenica, na ovim prostorima se vrlo teško živi, jako malo ljudi se odlučilo ovdje živjeti, mada ja smatram da to i nije dobro, jer forsiranje preseljenja u velike gradove, gradovi ne nude, ja sam rođen u Zagrebu, i veliki gradovi sve manje nude lijepoga za lijep život. Recimo, danas je ružno vrijeme, ali da je lijep dan, mi smo ovdje na 45 minuta do Zadra, na pola sata do Plitvičkih jezera, do prvog mora, znači do plaže imate pola sata, tako da netko ko si može posložiti, ja bih rekao, kockice u životu, jako dobro može živjeti na ovim područjima. Treba raditi, jest da treba raditi, i problem je po meni današnjih mlađih generacija koje smatraju da bi sve trebalo biti sutra dostupno. Znači, tu su generacije stvarale nešto, ne samo tu, mislim, općenito. Današnji svijet sa ovom tehnologijama interneta, mobitela i svega, mi smo u realnom vremenu svugdje na svijetu i mislimo da baš sutra sve moramo imati. Ipak lepo je ovdje idilično i zimi. Da, samo treba staviti kapu. Idilično je naravno. Nažalost, činjenica da se klima mijenja. Ja sam ovdje već 15. godinu sa svojim poslom i farmom, i u ovih 15 godina mogu reći da smo imali prije par godina jedan ozbiljan snijeg. Ovo sve skupa, to je 3-4 cm snijega. Nažalost, nije dobro da ga nema radi usjeva, radi poljoprivrede, radi zaliha vode. Ja bih rekao da je ovdje veći utjecaj Mediterana i mediteranske klime, jer stari ljudi ovdje govore prije 30-40 godina, od 1.11. do 1.5. Suhog mesa, kupusa, krumpira i puno drva, i to je to. Pošto niste stavili kapu, a hladno je, hvala vam za ovaj razgovor. Nastavljamo razgovor svakako kod vas dalje na farmi. U toplim prostoru, da, može, hvala.